hrvatski hit U srcu Ugande. Ritmove pjesme Dine Dvornika djecu u Afričkoj školi za siročad naučio je građevinar Filip Kalinić. Napisao im riječi, dao ritam i djeca to stvarno brzo upiju. Njima je trebalo možda 2 sata da nauči cijelu pjesmu. Hey Chloe, yeah, welcome to Africa. Filip je na poziv prijatelja iz Španjolske na crni kontinent otputovao kako bi pomogao u izgradnji škole u selu bez vode i struje. Teška je to tamo situacija. Većina ih je siročad, dosta njih ima i sidu od rođenja. Prije 2 dana sam dobio video da se voda je došla u to selo i sad svi sretni. Mjesec dana volontirao je i afričku djecu bez roditelja podučavao informatici, engleskom, matematici. Nemaju izvor znanja, koji nama je ovdje sad sve lagano s internetom gdje mi možemo proguglati. Onda su oni mene pitali, recimo, primjer, kako leti avion. A meni je taman to isto nešto u struci bilo, on kad sam to njima objasnio, onda oni gledaju, uje, kako je to dobro. Kao poklon za 220 djece donio je koš. I onda sam ništa sagradio košarkaško igralište koje je tamo postalo hit. To je tamo ono ko bogovi su pali na tjeme, onaj film, što je bilo ono... Nisu nikad vidjeli taj sport, ali kad su ga počeli igrati, sad ga svakodnevno igraju. Podučavao ih je, pjevao s njima, vodio na izlete. Za kraj ispekao i palačinke. Meni je opet bio osjećaj da su više oni meni dali nego da sam njima dao. Nekako naučiš neke osnovne stvari koje mi možda ovdje zaboravljamo, od tamo nekako više počne cijeniti. Uzajamna pomoć od koje će i Filip i ova nasmijena lica imati korist za cijeli život.